Cijenjeni gledatelji, za 25. kolovoza pripremili smo sljedeće Kroinfo vijesti. Radio Subotici stigao je dopis od Radio Televizije Novi Sad, kojim se otkazuje ugovor o privremenom ustupanju radijske frekvencije 89,6 MHz. U postojećim okolnostima to u daljoj organizaciji rada ove medijske kuće znači povratak mađarskog programa na frekvenciji 104,4 MHz, na kojoj se trenutačno emitiraju srpski i hrvatski program, te s tim u vezi i prepolovljenju produktivnosti i moguće smanjenje broja zaposlenih, kaže direktor Radio Subotice Ljubiša Stepanović. U Hrvatskom nacionalnom vijeću skandaloznim ocjenjuju politiku Ministarstva kulture i informiranja glede financiranja medijskih projekata na jezicima nacionalnih manjina. Uporište u svojoj ocjeni predsjednik izvršnog odbora Darko Sarić Lukendić nalazi u rezultatima nedavnog natječaja ministarstva. Dakle, gdje god smo mi rekli, i mi kao Hrvatsko nacionalno vijeće i drugi nacionalni savjeti, da je nešto prioritet, ti projekti su dobili nula sredstava, a tamo gdje smo mi rekli da nešto nije prioritet i da nije važno, ti projekti su dobili ogromna, nesrazmjerno velika sredstva, čak konkretno jedan projekat u Hrvatskoj zajednici je dobio sredstva, premda nikakve veze s informiranjem nema, nego je u pitanju kulturološki, dakle program koji u samoj svojoj suštini je kulturološkog, a ne informativnog karaktera. Dakle, po meni je to skandalozno, to je strašno i mislim da se takva praksa mora mijenjati, mora se primijeniti praksa koja postoji na pokrajinskoj razini, a to je da se mišljenja i stavovi nacionalnih savjeta uvažavaju. Problem je tim ozbiljniji, dodaje sugovornik, što bi projektno financiranje manjinskih programa trebalo biti zamjena za gubitak proračunskih novaca nakon povlačenja države iz medija. Zato je ova tema bila najvažnija u raspravi o ishodu privatizacije medija u Srbiji. Darko Sarić Luke kaže kako se ona nedavno vodila u Ministarstvu kulture i informiranja. Zaključak je Republičkog savjeta za međunacionalne odnose da se mora pronaći mehanizam očuvanja i opstojnosti manjinskih informativnih sadržaja na ovim medijima. Govorimo o 20 medija na području Vojvodine i možda još 10 na području uže Srbije će evidentno biti privatizirani ili, što je još gore, ugašeni usled odsustva zainteresiranih lica za privatizaciju. I mi onda dolazimo zapravo u nerešivu situaciju. Darko Sarić Lukendić u tome kontekstu navodi kako je za hrvatsku zajednicu najbolnije pitanje sudbine Radio Subotice, u kojoj djeluje uredništvo programa na hrvatskom jeziku. Njezinom privatizacijom moguće je gašenje trosatnog dnevnog programa i 4 radna mjesta za novinare toga uredništva. Svilojevački katolici, Mađari i Hrvati proslavili su blagdan zaštitnika sela, Svetog Stjepana Kralja. Sam blagdan bio je 20. kolovoza, a seoska proslava pomiče se na prvu nedjelju, tako da je 23. kolovoza nizom manifestacija i tradicionalnim bašarom obilježeno seosko proštenje. Katolicima su se u proslavi priključili i Svilojevčani koji su se u osjetnom postotku ovdje nastanili 1995. godine i kasnije, te brojni gosti koji po tradiciji dolaze na taj dan. U organizaciji Hrvatske čitaonice i logističku potporu Gradske knjižnice Subotica počeo je 8. etnokamp na hrvatskom jeziku, koji će trajati do petka 28. kolovoza. Tijekom ovih 5 dana učenici će učiti o svojoj povijesti, tradiciji i baštini Hrvata u Vojvodini, kroz razne radionice različitog karaktera. Kamp se održava u dvorištu Župe Svetog Roka, a u njemu sudjeluje oko 100 djece. Posljednjeg dana, u petak 28. kolovoza s početkom u 18 sati, djeca će već tradicionalno prirediti prodajnu izložbu svojih uradaka te završnu priredbu na kojoj će pokazati što su naučili u kampu. Peti saziv umjetničke kolonije Stipan Šabić 2015. počinje danas od 19 sati na Paliću u vili DDOR-a Novi Sad. Do 29. kolovoza u okviru kolonije sudjelovaće 20 akademskih umjetnika iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Mađarske, Rumunjske, Češke, Njemačke i Australije. Umjetničku koloniju otvorit će Neven Marčić, konzul gerant Republike Hrvatske u Subotici.
U programu otvorenja i zatvaranja kolonije sudjelovaće članovi Hrvatske glazbene udruge Festival Bunjevački pisama i recitatori Hrvatske čitaonice iz Subotice, a organizator kolonije Hrvatska likovna udruga Cro Art. Poštovani gledatelji, bile su ovo još jedne Cro Info vijesti.